Novi iskorak Svete nedelje prema potpunoj transparentnosti poslovanja gradskih poduzeća. Krapensko-zagorska županija će uskoro dobiti prvu sigurnu kuću za žrtve nasilja. HDZ Krapensko-zagorske županije najavio daljnju izgradnju Zagorja. Potpisan ugovor između općine Jakovlje i javne vatrogasne postrojbe Zaprešić. Krenuo ljetni program Judo klub Okami. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Nakon najvećeg poreznog rasterećenja i uvođenja transparentne nabave gradske uprave, grad Sveta Nedelja ponovno je otišao korak dalje. Sveta Nedelja tako uvela novu aplikaciju s ciljem što transparentnijeg poslovanja gradskih poduzeća. U društvenom domu Strmec predstavljen je novi iskorak grada Svete Nedelje prema potpunoj transparentnosti poslovanja gradskih poduzeća. Radi se o aplikaciji pomoću koje će građani imati uvid u svaki ugovor, narudžbenicu i račun gradskih poduzeća. Htio sam vam reći, dosta su nas pitali oko te transparentnosti i digitalizacije zadnjih dana i moram priznati da mi je drago što smo po jako puno pitanja kad sad čovjek zbraja opet i ponovno prvi u Hrvatskoj i nadam se da ćemo takav trend i nastaviti i potaknuti i ostale gradove i općine da idu za našim primjerom. Ova aplikacija je u stvari jedan od najboljih načina za naše građane, a i možda cijelu zajednicu, da u principu mogu pristupiti podacima o našem poslovanju. Cilj aplikacije je da bude što jednostavnije za korištenje, kako bi ju mogli konzumirati oni manje upućeni u nove tehnologije, tako da se sa nekoliko klikova mišem može doći do željene informacije. Ako u tražilicu Google upišete samo Sveta Nedelja, Sveta Nedelja transparentnost, dakle ništa drugo osim Sveta Nedelja transparentnost nije potrebno osim toga upisati. Prvi link je odmah transparentnost na grad Sveta Nedelja na našoj gradskoj stranici i tu se dakle nude sve aplikacije. Za kraj valja napomenuti kako je Sveta Nedelja 2 godine za redom proglašena najboljim gradom za gospodarstvo, te prvo u Hrvatskoj uvela fiksni i varijabilni dio plaće za gradsku upravu temeljem ocjena građana. Krapinsko-zagorska županija je jedna od 6 županija u Hrvatskoj koja nema sigurnu kuću za žrtve obiteljskog nasilja. Stoga je u Klanjcu održana konferencija za medije na kojoj je najavljeno uskoro otvaranje takve sigurne kuće. Sigurna kuća je tajno sklonište za sve one koji su se našli u vrtlogu obiteljskog nasilja, te je mjesto koje pruža sigurnost i šansu za novi početak. Velika stvar je to za eventualne žrtve nasilja na području Krapinsko-zagorske županije, da u svojoj županiji imaju sigurno mjesto i sa željom da se ipak koristi što manje, jer to znači da smo kao društvo evoluirali, da smo kao društvo shvatili da moramo imati nultu toleranciju na bilo kakav oblik fizičkog i psihičkog zlostavljanja. Sigurna kuća moći će primiti 8 osoba, te su u njoj zaposlene stručne djelatnice. Kuća je uzeta u najam, kapacitete 8 osoba, možda još koji dodatni leže, dakle, za dijete koje. Uređena je po pravilniku o minimalnim uvjetima i sad se čeka, dakle, ishodovanje te dozvole. Zaposlene su 2 radnice, socijalna radnica, dakle, i asistentica u skloništu. Krapinsko-zagorska županija će na jesen dobiti sigurnu kuću u kojoj će se moći skloniti žrtve nasilja i time će postati 16. županija s objektom takve namjene. Mi smo jedna od 6 županija koja ga nažalost još nema. Kao što je župan rekao, iz niza objektivnih razloga, zapravo mi nismo unazad nekoliko godina, mada smo intenzivno na tome radili, došli do naše sigurne kuće, međutim evo sad stvarno imamo objekat, kao što je župan rekao, i od jeseni počinjemo raditi. Bitno je napomenuti da nasilje u bilo kojem obliku treba izbjegavati i da se ovakvi projekti bave saniranjem posljedica već nastale štete. Edukacijom i pravovremenom reakcijom može se spriječiti potreba za ovakvim skloništima. Hrvatska demokratska zajednica Krapinsko-zagorske županije održala je konferenciju za medije. Krapinsko-zagorska županijska organizacija govorila je o izborima i premoćnoj pobjedi HDZ-a, pri čemu je Tušek istaknuo da i dalje nastavljaju graditi jako Hrvatsko Zagorje, Varaždinski kraj i Međimurje.
Županijski odbor na čelu s predsjednikom županijske organizacije Hrvatske demokratske zajednice Krapinsko-zagorske županije i saborskim zastupnikom Žarkom Tušekom nakon ostvarene premoćne pobjede na parlamentarnim izborima istaknuo je da se radi o povijesnim rezultatima u mnogim izbornim jedinicama. Dozvolite mi da svim svojim kandidatima, kolegicama i kolegama, eto dvije su ovdje pored mene, Emila ne vidim, Nevenka i Ljubica, zahvalim na mukotrpnom radu, predanom radu u komunikaciji politika stranke, sada na ovim parlamentarnim izborima. Na konferenciji je za medije Tušak zaključio da su odradili, kako kaže, jednu platformu sigurne Hrvatske. Zajedno smo nudili program, sigurnost, stabilnost i sve ono što je vlada Andreja Plenkovića promovirala svih ovih godina. Naravno, kada su ovakvi lijepi i ponosni izborni rezultati, da smo svi zadovoljni. Za kraj je dodao da nastavljaju graditi jako Hrvatsko Zagorje, Varaždinski kraj i Međimurje, te da je impresioniran rezultatima na području Krapinsko-zagorske županije. Općina Jakovlje potpisala je ugovor o pružanju usluge vatrogasne zaštite s javnom vatrogasnom postrojbom grada Zaprešića. Na taj način osigurani su uvjeti za djelotvorniju i pravodobniju operativnost te zaštitu od požara na cijelom području općine Jakovlje. Potpisivanjem ugovora s javnom vatrogasnom postrojbom Zaprešić, općina Jakovlje podignula je sigurnost od požara i nesreća na veću razinu. To znači da će vatrogasni operativni centar javne vatrogasne postrojbe primati sve pozive 24 sata. To znači da ćemo izlaziti na intervenciju na sve veće požare kuća, gospodarskih objekata i to znači da ćemo izlaziti na tehničke intervencije, naročito intervencije koje su vezane na prometnicama u prometu. Ona će djelovati znači uz naše dobrovoljno vatrogasno društvo Jakovlje koje znači ima područje odgovornosti uz dobrovoljno vatrogasno društvo i Grišće i Kraljeva. Ono što znači za sve mještane je da ćemo im s tim pružiti veću zaštitu od eventualnih požara i veću sigurnost. Područje odgovornosti i dalje ostaje na Središnjem vatrogasnom društvu općine Jakovlje, DVD u Jakovlje. Mi smo uskočili tu pomoć ovim ugovorom da sve ove intervencije koje se dogode tijekom prijepodnevnih sati, popodnevnih sati, kada su svi dobrovoljni vatrogasci većinom na svojim radnim mjestima, da mi uskočimo po pitanju ovih većih i težih vatrogasnih intervencija. Damir Čičko otkrio je i da im je želja da cijeli Zaprešički kraj u budućnosti dobije jednu zajedničku profesionalnu vatrogasnu postrojbu. Judo klub Okami svoj ljetni program počeo 20. lipnja. Ciljevi ovog kluba koji djeluje na području Samobora i okolice u vrlo su brzome roku od samog osnutka zabilježili značajne rezultate i okupili veliki broj članova. Unatoč teškim vremenima za sport, Judo klub Okami trudi se da njihove aktivnosti ne prestanu i da aktivira sve dobne skupine sugrađana. U želji za aktivnim, sportskim i zdravim životom nastao je program za školsku djecu Judo kluba Okami. U vremenu pandemije ona su bila zakinuta za ovakav vid aktivnosti i druženja, pa im je to sad omogućeno poštujući mjere opreza i brige za zdravlje svih članova kluba. Beneficije Juda, to je od strane velim, motoričkog znanja, kognitivnog znanja koje pomaže kod učenju. Zato hoćemo da se što više djece bave, dođi kod naš klub, neka uče zajedno, edukativno i pridruže nam se. Judo klub Okami pripremio je za ovo ljeto program vježbanja vrijedan pažnje za društvenu zajednicu u kojoj živimo. Trajaće cijelih školskih praznika. U principu da nam djeca ne vise non stop na zaslonima, računala, telefona, nego smo htjeli da dođu tu da se bave sportom. Znači da prođu kroz nekakav onaj dio, da im napravimo jednu radnu obvezu. Vrlo razumno ulaganje, mislim da to većina si može danas priuštiti, jo? Pogotovo za ovu početničku razinu. A ako se zaljubi u ovaj sport do kraja, a vjerujem da hoće, onda neće biti problem ni financije, nekako ćemo se snaći. Naziv je novoga programa Samoborske škole Juda, Judo kluba Okami, dovedi prijatelja i trenirajte zajedno. Moramo biti pošteni prema našem protivniku i jako sam puno prijatelja poznala, jako je zabavno i da. Jesi li ste kakva prijateljstva? Jesam, puno njih.
i imam svoje najbolje prijateljice i tako dalje. Želja je ovoga kluba aktiviranje djece zdravim sportskim načinom života, kretanje i poboljšanje psihofizičkog stanja. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala što ste bili s nama i ponovno nas gledajte sutra u 17.30. A do tada lijep pozdrav i doviđenja.